kad je Isus hodao prašnjavim cestama Judeje prvog stoljeća, čineći čuda, poučavajući s autoritetom i tvrdeći da je dugo očekivani Mesija, reakcija njegova vlastitog naroda nije bila onakva kakvu bi mnogi očekivali. Umjesto općeg prihvaćanja, Isus se suočio s intenzivnim protivljenjem vjerskih vođa. Umjesto nacionalnog slavlja, dočekan je sa sumnjom i neprijateljstvom. Umjesto da bude okrunjen za kralja, razapet je kao zločinac. To postavlja duboko pitanje koje odjekuje kroz 2000 godina povijesti. Zašto je židovski narod odbacio Isusa kao svog Mesiju? Ovo nije pitanje postavljeno s osuđivanjem ili osudom. To je povijesno i teološko istraživanje jednog od najznačajnijih događaja u ljudskoj povijesti. Razumijevanje zašto je Isusa odbacio veliki broj njegovih ljudi zahtijeva od nas da ispitamo religijski, politički i kulturni kontekst judaizma prvog stoljeća, specifična očekivanja koja su Židovi imali za svog Mesiju i kako je Isus ispunio i osporio ta očekivanja. Odbacivanje Isusa nije bilo jednolično. Mnogi Židovi su ga prihvatili. Njegovi prvi sljedbenici bili su Židovi. Rana crkva bila je u potpunosti židovska. Tisuće Židova u Jeruzalemu vjerovali su u njega nakon pedesetnice. Ali vjerski establishment, većina vodstva i na kraju mnogi obični ljudi okrenuli su se protiv njega. Razlozi za ovo odbacivanje bili su složeni. Uključivali su teološke sporove o Isusovom identitetu i tvrdnjama. Uključivali su političke probleme oko rimske okupacije i židovskog opstanka. Uključivali su različita tumačenja mesijanskih proročanstava. Uključivali su strah, nerazumijevanje, duhovnu sljepoću i, prema Novom Zavjetu, tajanstvene namjere samoga Boga. Ovaj dokumentarac će ispitati povijesne i biblijske dokaze kako bi razumio zašto je Isus, za kojeg kršćani vjeruju da je ispunjenje svakog mesijanskog proročanstva, bio odbačen od strane mnogih u narodu koji je stoljećima čekao Mesiju. Pogledat ćemo što su Židovi u prvom stoljeću očekivali od svog Mesije, kako je Isus ispunio i osporio ta očekivanja, specifične prigovore koji su mu izneseni i što Novi Zavjet kaže o dubljim duhovnim razlozima za njegovo odbacivanje. To je pravi razlog zašto su Židovi odbacili Isusa kao Mesiju. Židovska nada u Mesiju. Da bismo razumjeli zašto je Isus bio odbačen, prvo moramo razumjeti čemu se židovski narod nadao. Koncept Mesije nije bio nejasna ili nedefinirana nada. Bio je ukorijenjen u stoljećima proročkog svetog pisma, oblikovan nacionalnom poviješću i pojačan političkim stvarnostima rimske okupacije. Hebrejska riječ Mesija, Mašijah, znači pomazanik. U drevnom Izraelu proroci, svećenici i kraljevi bili su pomazani uljem kao znak da ih je Bog izabrao za njihovu ulogu. Ali proroci su govorili o budućem pomazaniku koji će biti veći od svih koji su došli prije njega, kralju iz Davidove loze koji će obnoviti Izrael i uspostaviti Božje kraljevstvo na zemlji. Obećanje je započelo s kraljem Davidom. 2. Samuelova 7, 12-13 bilježi Božji savez s Davidom. Kad se ispune tvoji dani i legneš sa svojim ocima, podići ću poslije tebe potomstvo tvoje, koje će izaći iz tvoga tijela, i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. On će sagraditi dom mome imenu, a ja ću utvrditi prijestolje njegova kraljevstva zauvijek. Bog je obećao Davidu da će jedan od njegovih potomaka vladati na njegovom prijestolju zauvijek. To je bio temelj mesijanske nade. Mesija će biti Davidov sin, vječni kralj. Proroci su proširili ovu viziju. Izaija 9:6-7 prorokovao je: jer nam se dijete rodilo, sin nam je dan, vlast će biti na njegovu ramenu, a ime će mu biti divni savjetnik, Bog silni, Otac vječni, knez mira. Njegova vlast i mir će se neprestano povećavati na prijestolju Davidovu i nad njegovim kraljevstvom, da ga utvrdi i podupre pravdom i pravednošću od sada pa do vijeka. Ovaj dolazeći kralj bit će božanski, nazvan moćni Bog. Vladat će zauvijek s pravdom i pravednošću. Njegovo kraljevstvo neće imati kraja. Izaija 11:1-4 opisuje njegov karakter. Izniknut će mladica iz panja Jesejeva, i grana će iz njegova korijena donijeti plod.
I duh Gospodnji počivat će na njemu, duh mudrosti i razuma, duh savjeta i snage, duh znanja i straha Gospodnjeg. I uživat će u strahu Gospodnjem. Neće suditi po onome što oči vide, niti će rješavati sporove po onome što uši čuju, nego će pravednošću suditi siromasima i po pravdi odlučivati krotke na zemlji. Mesija će biti ispunjen Božjim duhom. Sudit će pravedno. Branit će siromašne i potlačene. Jeremija 23:5-6 dodaje: Evo, dolaze dani, govori Gospodin, kad ću Davidu podići pravednu mladicu, da kraljuje i mudro postupa, te čini pravo i pravednost u zemlji. U njegove će dane Juda biti spašena, a Izrael će živjeti sigurno. I ovo je ime kojim će ga zvati: Gospodin je naša pravednost. Mesija će spasiti Judu. Vratit će sigurnost Izraelu. Utvrdit će pravednost po cijeloj zemlji. Mihej 5:2 navodi gdje će se roditi. Ali ti, Betleheme Efrato, koji si premalen da bi bio među klanovima Judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti vladar u Izraelu, čiji je potjecanje od davnina, od davnih dana. Mesija bi došao iz Betlehema, Davidovog rodnog grada. Njegovo podrijetlo bi bilo iz davnina, što sugerira božansku ili vječnu prirodu. Ova su proročanstva prikazivala slavnog kralja, koji će obnoviti sudbinu Izraela, poraziti njihove neprijatelje, uspostaviti pravdu i vladati zauvijek. Ali postojala su i druga proročanstva koja su, čini se, predstavljala drugačiju sliku. Izaja 53 opisuje slugu koji pati. Prezren i odbačen od ljudi, čovjek boli i vješt u nevoljama. I kao onaj od koga ljudi kriju lice svoje, prezren je. I nismo ga cijenili. Zaista, on je nosio naše boli i nosio naše boli, a mi smo ga smatrali udarenim od Boga i mučenim. Ali on je proboden za naše prijestupe, on je satrven za naše bezakonja. Na njega je bila kazna koja nam je donijela mir, i njegovim ranama mi smo iscijeljeni. Ovaj lik će patiti, bit će odbačen, nosit će grijehe drugih, umrijet će kao žrtva za prijestupe. Zaharija 12:10 govori o onome tko će biti proboden. I izliču na dom Davidov i na stanovnike Jeruzalema duh milosti i milosrđa, da će, kad pogledaju na mene, na onoga koga su proboli, naricati za njim kao što se tuguje za jedincem i gorko plakati nad njim kao što se plače nad prvorođencem. Daniel 9:26 prorokovao je da će Mesija biti pogubljen. A nakon 62 tjedna, pomazanik će biti pogubljen i neće imati ništa. Ova proročanstva predstavljala su zagonetku. Kako je Mesija mogao biti i osvajački kralj i patnički sluga? Kako je mogao vladati zauvijek, a opet biti odsječen? Kako je mogao uspostaviti svoje kraljevstvo, a opet biti odbačen i proboden? Do 1. stoljeća židovsko tumačenje uglavnom se usredotočilo na trijumfalne, osvajačke aspekte mesijanskog proročanstva, dok je ili ignoriralo ili reinterpretiralo odlomke o patnji sluge. Ovaj selektivni fokus pokazao se ključnim za razumijevanje zašto je Isus bio odbačen. Politička situacija u Judeji u 1. stoljeću. Židovsko očekivanje Mesije nije bilo samo teološko. Bilo je intenzivno političko. Do Isusovog rođenja, židovski narod je stoljećima bio pod stranom vlašću. Slavni dani Davidovog i Salomonovog ujedinjenog kraljevstva bili su daleka sjećanja. Zemlju je osvojio Babilon, zatim Perzija, zatim Grčka, a sada i Rim. Rim je osvojio Judeju 63. godine prije Krista pod generalom Pompejem. U početku je Rim dopuštao židovskim kraljevima iz Herodove dinastije da vladaju kao kraljevi klijenti. Ali krajnja vlast ležala je u rukama Rima. Do vremena Isusove službe, Judeja je bila pod izravnom rimskom vlašću preko prefekta poput Poncija Pilata, dok je Galileom vladao Herod Antipa, rimska marioneta. Rimska okupacija bila je opresivna. Visoko oporezivanje iscrpljivalo je gospodarstvo. Rimski vojnici održavali su red nasiljem i zastrašivanjem. Židovski narod bio je podložan rimskom zakonu, prisiljen plaćati danak Cezaru
i stalno podsjećan na svoju podređenost prisutnošću rimskih standarda i simbola poganskog štovanja. Hram, središte židovskog vjerskog života, predstavljao je paradoks. Herod Veliki ga je proširio i uljepšao, učinivši ga jednim od arhitektonskih čuda antičkog svijeta. No, djelovao je pod rimskim nadzorom. Velikog svećenika imenovale su rimske vlasti i mogao je biti smijenjen po svojoj volji. Hramski porez morao se plaćati u posebnoj valuti, a Rim je kontrolirao čak i ceremonijalne haljine velikog svećenika, puštajući ih samo za blagdane. Ova politička situacija pojačala je mesijanska očekivanja. Židovski narod je čeznuo za Mesijom koji će učiniti ono što su Makabejci učinili 2 stoljeća ranije, odbaciti strano ugnjetavanje, obnoviti židovski suverenitet i ponovno uspostaviti Izrael kao neovisnu naciju pod Božjom vlašću. Makabejski ustanak od 167. do 160. godine prije Krista uspješno je protjerao grčko-sirijske vladare i uspostavio oko stoljeće židovske neovisnosti. Priče o Judi Makabejcu i njegovoj braći, koji su pobjedili znatno nadmoćnije snage gerilskim ratovanjem i božanskom intervencijom, bile su dovoljno nedavne da se čine ponovljivima. Mnogi Židovi vjerovali su da će Mesija biti novi Juda Makabejac, vojni i politički vođa koji će okupiti naciju, poraziti Rim i obnoviti Davidovo kraljevstvo. To očekivanje su pojačale razne židovske skupine, svaka sa svojom vizijom o tome kako će Mesija postići taj cilj. Farizeji, najveća i najutjecajnija vjerska stranka, naglašavali su poštivanje Tore i vjerovali da će Mesija doći kada Izrael bude dovoljno pravedan da zasluži njegov dolazak. Očekivali su kralja koji će opravdati njihovu vjersku odanost i uspostaviti Božji zakon diljem zemlje. Saduceji, svećenička aristokracija koja je kontrolirala hram, bila je više kolaboracionistička s Rimom. Manje su ih zanimali mesijanski pokreti, jer su takvi pokreti ugrožavali status quo koji im je omogućavao održavanje vlasti. Eseni, asketska sekta koja je živjela u zajednicama poput Kumrana, očekivali su katastrofalnu intervenciju u kojoj će Bog uništiti zle i opravdati pravedne. Očekivali su i svećeničkog Mesiju i kraljevskog Mesiju koji će očistiti Izrael. Zeloti, revolucionarni pokret, vjerovali su u podizanje oružja protiv Rima. Očekivali su da će Mesija biti vojskovođa koji će zapovijedati židovskim snagama u uspješnoj pobuni. Obični ljudi, opterećeni porezima i ugnjetavanjem, jednostavno su žudjeli za olakšanjem. Željeli su kralja koji bi ih hranio, štitio, liječio njihove bolesne i dao im dostojanstvo i slobodu. U ovo politički napeto okruženje došao je Isus iz Nazareta, proglašavajući da je kraljevstvo Božje blizu. Činio je čuda koja su dokazivala božanski autoritet. Poučavao je s moći koja je zadivljivala mnoštvo. Privlačio je 1000 sljedbenika. Činio se kao Mesija kojeg su čekali. Ali nije okupio vojsku. Nije napao Rim. Nije pozivao na revoluciju. Umjesto toga, govorio je o ljubavi prema neprijateljima, o kretanju drugog obraza i davanju caru onoga što je karevo. Družio se s poreznicima i grešnicima. Izazvao je vjerski establishment. Govorio je o duhovnom kraljevstvu, a ne o političkom. Taj raskorak između očekivanja i stvarnosti pokazao bi se jednim od glavnih razloga za njegovo odbacivanje. Isusove mesijanske tvrdnje? Isus nije došao javno proglašavajući se Mesijom s političkom revolucijom. Njegov pristup bio je suptilniji, strateškiji i izazovniji za konvencionalna očekivanja. U evanđeljima Isus se rijetko izravno nazivao Mesijom u javnosti. Kad bi ga drugi prepoznali kao takvog, često bi im rekao da ne šire vijest. Marko 8:29-30 bilježi. A on ih upita: a vi tko kažete da sam ja? Petar mu odgovori: ti si Krist. I strogo im zapovjedi da nikome ne kazuju o njemu. To se nazivalo mesijanskom tajnom. Isus je izbjegavao taj naslov jer je nosio tako teške političke konotacije da bi neizbježno doveo do nesporazuma. Kad bi otvoreno tvrdio da je Mesija, ljudi bi odmah očekivali vojnu akciju protiv Rima, što nije bila njegova misija. Umjesto toga,
Isus je za sebe koristio drugačiji naziv. Sin čovječji. Ovaj se izraz u evanđeljima pojavljuje preko 80 puta. Dolazi iz Danijela 7:13 do 14. Vidio sam u noćnim viđenjima, gle, s oblacima nebeskim dolazi netko kao sin čovječji. Dođe do pradavnog i bi postavljen pred njega. Njemu je dana vlast, slava i kraljevstvo da mu služe svi narodi, puci i jezici. Njegova je vlast vječna vlast koja neće proći, a njegovo kraljevstvo neće biti uništeno. Nazivajući se sinom čovječim, Isus je iznosio mesijansku tvrdnju, ali ju je definirao terminima koji su naglašavali njegov božanski autoritet i univerzalno kraljevstvo, a ne usko političko oslobođenje. Isus je također iznosio tvrdnje koje su ga jasno identificirale kao više od samo još jednog proroka ili učitelja. Tvrdio je da ima vlast opraštati grijehe, nešto što je samo Bog mogao učiniti. Marko 2:5-7 bilježi Isusov odgovor kada je rekao uzetome da su mu grijesi oprošteni. A Isus, vidjevši njihovu vjeru, reče uzetome: Sine, grijesi su ti oprošteni. A neki od pismoznanaca sjedili su ondje i u sebi pitali: Zašto ovaj tako govori? Huli. Tko može otpuštati grijehe osim samoga Boga? Pismopisci su bili u pravu u jednom. Samo Bog može oprostiti grijehe. Isus je tvrdio da ima božanski autoritet. Isus je tvrdio da je gospodar subote. Marko 2:27-28. I reče im: Subota je stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Tako je sin čovječji gospodar i subote. Subotu je ustanovio Bog prilikom stvaranja. Tvrditi vlast nad njom značilo je tvrditi da smo jednaki Bogu. Isus je prihvatio štovanje. Kad mu se slijepac kojemu je vratio vid poklonio, Isus ga nije zaustavio. Ivan 9:38. Reče: Gospodine, vjerujem i pokloni mu se. Da je Isus bio samo prorok, trebao je odbaciti štovanje, kao što je Petar učinio u djelima apostolskim 10:25-26. Prihvaćajući ga, Isus je potvrdio svoj božanski status. Isus je tvrdio da je jedinstvo s Bogom Ocem. Ivan 10:30. Ja i Otac jedno smo. Odgovor je bio trenutan i žestok. Ivan 10:31. Židovi ponovno zgrabiše kamenje da ga kamenuju. Shvatili su da on tvrdi da je Bog, što su smatrali bogohuljenjem. Isus je tvrdio da je postojao prije Abrahama. Ivan 8:56-58. Vaš otac Abraham radovao se što će vidjeti moj dan. Vidje ga i obradovao se. Židovi mu rekoše: Još ti nije ni 50 godina, a Abrahama si vidio? Isus im reče: Zaista, zaista, kažem vam, prije nego što je Abraham bio, ja jesam. Ja jesam, ego eimi na grčkom, odražava Božje ime otkriveno Mojsiju kod gorućeg grma, ja sam koji jesam. Izlazak 3:14. Isus je polagao pravo na božansko ime. Odgovor je ponovno bio nasilan. Ivan 8:59. Tada su uzeše kamenje da ga bace. Isus je tvrdio da će suditi cijelom čovječanstvu. Matej 25:31-32. Kad sin čovječji dođe u slavi i svi anđeli s njim, tada će sjesti na slavno prijestolje svoje. Pred njim će se sabrati svi narodi i on će odlučiti jedne od drugih, kao što pastir odlučuje ovce od jaraca. Te su tvrdnje bile ili istinite ili bogohulne. Nije bilo srednjeg puta. Isus je tvrdio da je božanski, da ima vlast nad grijehom, subotom, životom i smrću te da dijeli samu Božju prirodu. Pa ipak, to je činio na način koji nije odgovarao očekivanom obrascu političkog mesije osvajača. To je stvorilo krizu. Kako bi vjerski vođe trebali odgovoriti na čovjeka koji je činio neporeciva čuda, poučavao s autoritetom, privlačio mnoštvo sljedbenika, a ipak iznosio tvrdnje koje su se činile bogohulnima i odbijao se naoružati protiv Rima? Izazov vjerskom autoritetu. Jedan od glavnih razloga zašto je Isusa odbacio vjerski establishment bio je taj što je izravno osporavao njihov autoritet.
razotkrivao njihovo licemjerje i ugrožavao njihov položaj. Farizeji i pismoznanci bili su vjerski stručnjaci tog vremena. Živote su proveli proučavajući Toru, razvijajući opsežne tradicije i tumačenja namijenjene pomaganju ljudima da se drže Božjeg zakona. Bili su poštovani, utjecajni i smatrali su se čuvarima židovske vjere i prakse. Isus je osporio njihova tumačenja. Kad su kritizirali njegove učenike što su brali žito u subotu, Isus je odgovorio pokazujući na Davida kako jede kruhove koji su se prikazali i proglašava se gospodarom subote. Tvrdio je da njihova ograničenja subote promašuju poantu Božjeg zakona. Isus je izazvao njihove prioritete. Matej 20, 3:23 do 24. Teško vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri, jer dajete desetinu od metvice i kopra i kumina, a zanemarili ste najvažnije u zakonu, pravdu, milosrđe i vjernost. To ste trebali činiti, a ono drugo ne zanemariti. Slijepi vođe, procijedite komarca, a devu proždirete. Usredotočili su se na sitne detalje desetine, ignorirajući pravdu i milosrđe. Bili su pedantni oko sitnih stvari, a promašivali su srž Božjeg zakona. Isus je razotkrio njihovo licemjerje. Matej 23:25 do 28. Teško vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri, jer čistite čašu i tanjur izvana, a iznutra su puni pohlepe i razuzdanosti. Farizeju slijepi, najprije očisti čašu i tanjur iznutra, da i izvana bude čisto. Teško vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri, jer ste kao okrečeni grobovi koji izvana izgledaju lijepi, a iznutra su puni mrtvačkih kostiju i svake nečistoće. Tako i vi izvana izgledate ljudima pravedni, a iznutra ste puni licemjerja i bezakonja. To nisu bile blage kritike. Isus ih je nazvao licemjerima, slijepim vodičima, okrečenim grobovima. Optužio ih je da im je više stalo do izgleda nego do stvarnosti, više do njihovog ugleda nego do njihovog karaktera. Isus je potkopavao njihov autoritet poučavajući kao onaj koji ima autoritet. Matej 7:28 do 29. I kad Isus završi te riječi, mnoštvo se divilo njegovu nauku jer ih je poučavao kao onaj koji ima autoritet, a ne kao njihovi pismoznanci. Pismopisci su poučavali pozivajući se na druge autoritete. Rabin taj i taj je rekao ovo, a rabin taj i taj je rekao ono. Isus je poučavao s izravnim autoritetom. Čuli ste da je rečeno, ali ja vam kažem, svoj je autoritet stavio iznad tradicionalnih tumačenja. Isus je osporavao njihovu strukturu moći. Liječio je u subotu, namjerno izazivajući sukobe. Kad su se usprotivili, pitao ih je li dopušteno činiti dobro u subotu. Razotkrivao je da su njihova pravila postala važnija od ljudskih potreba. Isus se družio s pogrešnim ljudima. Jeo je s carinicima i grešnicima, onima koje su farizeji izbjegavali. Kad je bio kritiziran, Isus je rekao: zdravi ne trebaju liječnika, nego bolesni. Nisam došao zvati pravednike, nego grešnike. Marko 2:17. Implicirao je da su farizeji bili duhovno bolesni, ali to nisu znali. Isus je prijetio hramskom sustavu. Ivan 2:13 do 16 bilježi kako je istjerao mjenjače novca. U hramu nađe one koji su prodavali volove, ovce i golubove i mjenjače novca kako sjede ondje. I napravi bič od užeta te ih sve istjera iz hrama, zajedno s ovcama i volovima. I prosu novac mjenjačima i prevrnu im stolove. A onima koji su prodavali golubove reče: nosite to odavde, ne činite od doma oca mojega trgovački dom. Hramski sustav generirao je značajne prihode za vjerske vlasti. Kupnja i prodaja životinja za žrtvovanje, zamjena valute za hramski porez, to su bili profitabilni pothvati. Isusovo djelovanje ugrozilo je njihove ekonomske interese. Još značajnije, Isus je prorekao uništenje hrama. Marko 13:1 do 2. I kad je izlazio iz hrama, jedan od njegovih učenika reče mu: učitelju,
pogledaj kakvo divno kamenje i kakve divne građevine. A Isus mu reče, vidiš li ove velike građevine? Neće se ovdje ostaviti ni kamen na kamenu koji se neće srušiti. Hram je bio središte židovskog vjerskog života. Proricanje njegovog uništenja značilo je prijetnju cijelom vjerskom sustavu. Ovo proročanstvo bit će upotrijebljeno protiv Isusa na njegovom suđenju. Isus je također predvidio vlastitu smrt i uskrsnuće, tvrdeći da će ponovno izgraditi hram za 3 dana, nazivajući svoje tijelo pravim hramom. To se smatralo bogohuljenjem i zabludom. Vjerski vođe našli su se u nemogućoj poziciji. Isus je činio čuda koja nisu mogli poreći. Poučavao je s autoritetom kojem se nisu mogli mjeriti. Privlačio je mnoštvo kojem se nisu mogli mjeriti. Pa ipak, osporavao je njihova tumačenja, razotkrivao njihovo licemjerje, prijetio njihovom položaju i iznosio tvrdnje koje su smatrali bogohulnima. Ivan 11:47-48 bilježi njihovu dilemu nakon što je Isus uskrsio Lazara od mrtvih. Tada glavni svećenici i farizeji sazvaše vijeće i rekoše, što nam je činiti? Ovaj čovjek čini mnoga znamenja. Ako ga pustimo da tako čini, svi će povjerovati u njega, pa će doći Rimljani i uzeti nam i mjesto i narod. Nisu nijekali njegova čuda, priznavali su njegov rastući utjecaj, ali bojali su se da će, ako njegov pokret poraste, Rim to smatrati pobunom i uništiti hram i naciju. Bolje je eliminirati jednog čovjeka nego riskirati nacionalnu katastrofu. Kajfa, veliki svećenik, jasno je iznio argument. Ivan 11:49-50. Ali jedan od njih, Kajfa, koji je one godine bio veliki svećenik, reče im, vi ništa ne znate, niti shvaćate da je za vas bolje da jedan čovjek umre za narod, nego da sav narod propadne. To je bio politički proračun prikriven kao vjerska dužnost. Isusa je trebalo zaustaviti ne nužno zato što nije bio u pravu, već zato što je bio opasan za njihove interese i nacionalni opstanak pod rimskom okupacijom. Problem Isusovog podrijetla i suradnika. Osim teoloških sporova i prijetnji autoritetu, postojali su i praktični prigovori Isusu koji su utjecali na to kako je bio percipiran. Ti su se prigovori odnosili na to odakle je došao, tko mu je bila obitelj i s kim se družio. Isus je došao iz Nazareta, beznačajnog sela u Galileji. Kad je Filip rekao Natanaelu da je pronašao Mesiju, Isusa iz Nazareta, Natanaelov odgovor bio je odbojan. Može li iz Nazareta izaći išta dobro? Ivan 1:46. Nazaret nije imao biblijski značaj, nije imao proroke niti je bio poznat po učenosti ili pobožnosti. Samu Galileju mnogi u Judeji omalovažavali su. Nalazila se na sjevernoj granici, pomiješana s poganskim stanovništvom, a njezini stanovnici smatrani su manje sofisticiranima i manje religiozno obrazovanima od onih u Jeruzalemu i Judeji. Čak se i ismijavao naglasak Galilejaca. Tijekom Isusovog suđenja, Petrov galilejski naglasak ga je odao. Zaista, i ti si jedan od njih, jer te tvoj naglasak odaje. Matej 26:73. Vjerski vođe u Jeruzalemu dovodili su u pitanje može li prorok, a kamoli Mesija, doći iz Galileje. Ivan 7:41-42. Drugi su govorili, ovo je Krist. A neki su govorili, zar Krist dolazi iz Galileje? Ne kaže li pismo da Krist dolazi od potomstva Davidova i dolazi iz Betlehema, sela odakle je bio David? Bili su u pravu kada su rekli da je Sveto pismo proreklo da će Mesija doći iz Betlehema i biti iz Davidove loze. Ali očito nisu znali ili nisu vjerovali da je Isus zapravo rođen u Betlehemu. Poznavali su ga samo kao Isusa iz Nazareta. Isusova obitelj također nije bila značajna. Njegov zemaljski otac Josip bio je stolar, ugledan, ali skroman zanat. Kad je Isus poučavao u sinagogi u Nazaretu, ljudi su pitali, nije li ovo stolar, sin Marijin i brat Jakovljev i Josipov i Judin i Šimunov? A nisu li njegove sestre ovdje s nama?
Marko 6:3. Njihova poznavanje njegove obične obitelji učinilo ih je skeptičnima prema njegovim izvanrednim tvrdnjama. Marko 6:4 bilježi Isusov odgovor. A Isus im reče: prorok nije bez časti osim u svom zavičaju, među rodbinom i u svom domu. Oni koji su ga poznavali kao dijete smatrali su nemogućim prihvatiti ga kao Mesiju. Bio je previše poznat, previše običan u svom podrijetlu. Isusovi učenici bili su problematični i iz perspektive establishmenta. Nisu bili obučeni znanstvenici ili vjerski stručnjaci. Većina su bili galilejski ribari, muškarci iz radničke klase bez formalnog vjerskog obrazovanja. Matej je bio poreznik, netko tko se smatrao izdajnikom zbog naplate poreza za Rim. Šimun je bio nazvan zelot, što je moguće ukazivalo na povezanost s revolucionarnim pokretima. Nitko iz Isusova užeg kruga nije dolazio iz svećeničkih obitelji ili obrazovane klase pisara. Nisu bili vrsta ljudi kakve bi se očekivalo da legitimni Mesija izabere za svoje najbliže sljedbenike. Još skandaloznije bilo je Isusovo druženje s grešnicima, poreznicima i ženama. Jeo je s poreznicima poput Zakeja i Levija. Dopustio je grešnoj ženi da mu opere noge suzama i pomaže ih parfemom. Razgovarao je sa Samarijankom na bunaru, kršeći više društvenih tabua. Primao je prostitutke i grešnike koji su dolazili k njemu. Farizeji su to stalno kritizirali. Luka 15:1-2. Približavali su mu se carinici i grešnici da ga slušaju. Farizeji i pismoznanci mrmljali su govoreći: ovaj prima grešnike i jede s njima. U židovskoj kulturi prvog stoljeća bilo je važno s kim ste jeli. Dijeljenje obroka podrazumijevalo je prihvaćanje i zajedništvo. Jedući s grešnicima, Isus ih je implicitno proglašavao prihvatljivima, što je kršilo farizejske standarde ritualne čistoće i odvojenosti. Isusovo putničko društvo uključivalo je i žene, što je bilo vrlo neobično. Luka 8:1-3 spominje da su žene putovale s njim i financijski podupirale njegovu službu. Mnogi bi to smatrali neprikladnim. Svi ovi čimbenici, njegovo podrijetlo iz beznačajnog sela u prezrenom kraju, njegova skromna obiteljska pozadina, njegovi neobrazovani učenici, njegovo druženje s grešnicima i odbačenima, stvorili su prepreke onima koji su očekivali da će Mesija doći s kvalifikacijama, obrazovanjem, pravim društvom i društvenim ugledom. Prorok Izaija je to predvidio. Izaija 53:2-3. Jer nikao je pred njim kao mladica, kao korijen iz suhe zemlje. Nije imao lika ni slave da bismo ga gledali, niti ljepote da bismo ga željeli. Prezreli su ga i odbacili ljudi, čovjek boli i vješt u nevoljama. I kao onaj od koga ljudi kriju lice, bio je prezren i nismo ga cijenili. Mesija ne bi bio impresivan prema svjetovnim standardima. Bio bi prezren i odbačen. Dolazio bi iz skromnih korijena, poput korijena iz suhe zemlje. Pa ipak, upravo je to ono što ga je činilo teško prihvatljivim onima koji su očekivali veličanstvenost, moć i impresivne kvalifikacije. Pitanje ispunjenja mesijanskog proročanstva. Glavni prigovor Isusu kao Mesiji bio je li on doista ispunio mesijanska proročanstva. Iz židovske perspektive postojale su specifične stvari koje je Mesija trebao učiniti, a Isus ih, čini se, nije učinio. Prema tradicionalnom židovskom tumačenju, Mesija bi: okupite prognanike i vratite 12 plemena Izraelovih. To se nije dogodilo. 10 sjevernih plemena izgubljenih u asirskom ropstvu nije vraćeno. Židovi su još uvijek bili razasuti po rimskom carstvu. Obnovite hram. Hram je još uvijek stajao, tako da nije bilo ništa za obnovu. Kad je Isus govorio o uništavanju i obnovi hrama, njegovo značenje je pogrešno shvaćeno. I u svakom slučaju, fizički hram je ostao. Donesite svjetski mir i okončajte sve ratove. Izaija 2:4 prorokovao je: on će suditi među narodima i rješavati sporove mnogih naroda, i oni će prekovati svoje mačeve u plugove, a svoja koplja u srpove. Narod neće dizati mač protiv naroda,
niti će se više učiti ratovati. To se očito nije dogodilo. Rim je još uvijek vladao vojnom snagom. Ratovi su se nastavili. Natjerajte sve narode da priznaju i štuju Boga Izraelova. Poganski narodi su još uvijek štovali svoje bogove. Rim je još uvijek provodio štovanje cara. Svijet se nije okrenuo jedinom istinskom Bogu. Uvedite eru univerzalnog znanja o Bogu. Jeremija 31:34 prorokovao je: I neće više svatko učiti svoga bližnjega i svatko svoga brata govoreći: spoznajte Gospodina, jer će me svi poznavati, od najmanjeg do najvećeg među njima, govori Gospodin. Ovo univerzalno znanje nije došlo donijeti fizičko uskrsnuće mrtvih. Neke židovske tradicije očekivale su uskrsnuće pravednika kada dođe Mesija. Iz ove perspektive, Isus nije ispunio mesijansku misiju. Umro je bez poraza Rima, bez okupljanja prognanika, bez donošenja svjetskog mira, bez navođenja svih naroda da štuju Boga. Stoga nije mogao biti Mesija. Kršćanski odgovor bio je da su ovi prigovori krivo shvatili prirodu i vrijeme mesijanskog ispunjenja. Isus je ispunio proročanstvo, ali na načine koji su zahtijevali duhovno razlučivanje da bi se vidjeli. Prvo, mnoga specifična proročanstva o Mesiji ispunila su se u Isusu, rođen u Betlehemu. Mihej 5:2, ispunjeno u Mateju 2:1. Rođen od djevice. Izaija 7:14, ispunjeno u Mateju 1:23. Iz Davidove loze. Jeremija 23:5, ispunjeno u Mateju 1:1. Pozvan iz Egipta. Hošea 11:1, ispunjeno u Mateju 2:15. Prethodi mu glasnik. Malahija 3:1, ispunjeno u Ivanu Krstitelju. Ušao u Jeruzalem na magarcu. Zaharija 9:9, ispunjeno u Mateju 20:1-5. Izdan za 30 srebrnjaka. Zaharija 11:12-13, ispunjeno u Mateju 26:15. Nijem pred tužiteljima. Izaija 5:37, ispunjeno u Mateju 27:12-14. Razapet zločincima. Izaija 53:12, ispunjeno u Marku 15:27-28. Ždrijeb se baca za njegove haljine. Psalam 22:18, ispunjeno u Ivanu 19:24. Proboden. Zaharija 12:10, ispunjeno u Ivanu 19:34. Pokopan u grobnici bogataša. Izaija 15:3-9, ispunjeno u Mateju 27:57-60. Drugo, kršćanska tvrdnja bila je da se Isusov prvi dolazak bavio duhovnim aspektima otkupljenja, pobjeđujući grijeh i smrt svojom žrtvom i uskrsnućem. Politička i fizička obnova dogodit će se prilikom njegovog drugog dolaska. Novi zavjet predstavlja dvofazno ispunjenje mesijanskog proročanstva. Isus je prvo došao kao patnički sluga iz Izaije 53, umirući za grijehe čovječanstva. Ponovno će doći kao pobjednički kralj iz Otkrivenja 19, uspostavljajući svoje vidljivo kraljevstvo na zemlji. Ovaj koncept patničkog Mesije, koji će umrijeti prije nego što će vladati, nije bio dominantno očekivanje u judaizmu prvog stoljeća, iako su neki nagovještaji postojali u Svetom pismu i rabinskoj misli. Većina je očekivala jednokratni dolazak pobjedničkog Mesije koji će odmah uspostaviti svoje kraljevstvo. Kad Isus nije ispunio ta očekivanja, kad je patio, umro i bio pokopan bez svrgavanja Rima ili uspostavljanja vidljive vlasti, mnogi su zaključili da on ne može biti Mesija. Uskrsnuće je promijenilo sve za one koji su u njega vjerovali, ali za one koji su odbacili izvještaje o uskrsnuću, Isus je bio samo još jedan neuspjeli mesijanski pretendent. Rani židovski kršćani tvrdili su da je Isus doista ispunio sva proročanstva koja su ispravno shvaćena. Problem nije bio u Isusu, već u očekivanjima. Proročanstva o patnji i umiranju bila su prisutna cijelo vrijeme u Izaiji 53 i Psalmu 22, ali su bila previđena
ili reinterpretirana jer nisu odgovarala željenoj slici osvajača i političkog osloboditelja. Raspeće i njegov skandal. Možda je najveća prepreka prihvaćanju Isusa kao Mesije bio njegov način smrti. Mesija je trebao pobijediti, a ne biti pobijeđen. Trebao je izvršiti sud, a ne biti pogubljen. Trebao je vladati s Davidovog prijestolja, a ne umrijeti na rimskom križu. Raspeće je bio najsramotniji i najponižavajući oblik pogubljenja u rimskom svijetu. Bio je rezerviran za robove, pobunjenike i najgore kriminalce. Nije bio namijenjen samo ubijanju, već i ponižavanju i teroriziranju. Žrtve su bile skidane gole, pretučene i javno izlagane u agoniji. Za Židove je raspeće nosilo dodatni teološki užas. Ponovljeni zakon 21:23 navodi: obješenog čovjeka Bog proklet je. Svatko tko je umro vješanjem na drvo bio je pod Božjim prokletstvom. Raspeće, obješenje na drveni križ, spadalo je u ovu kategoriju. Kako je Mesija, Božji pomazanik, mogao biti proklet od Boga? Kako je spasitelj Izraela mogao umrijeti smrću prokletog zločinca? Sama ideja bila je proturječje, bogohuljenje, apsurd. Pavao je priznao ovu prepreku u 1. Korinčanima 1:23. A mi propovijedamo Krista raspetoga, sablazan Židovima, a ludost poganima. Križ je bio krajnja prepreka židovskom prihvaćanju Isusa. Činilo se da dokazuje da on nije Mesija, već neuspjeli pretvarač, pravedno osuđen i proklet od Boga. Način Isusove smrti također je potaknuo pitanja o njegovoj moći. Ako je mogao činiti čuda, liječiti bolesne, uskrisivati mrtve, smirivati oluje, zašto nije mogao spasiti sebe? Njegovi neprijatelji su mu se rugali upravo tim pitanjem. Matej 27:40-42. Ti koji razaraš hram i za 3 dana ga obnavljaš, spasi sam sebe. Ako si sin Božji, siđi s križa. Tako su mu se i glavni svećenici s pismoznancima i starješinama rugali govoreći: druge je spašavao, sebe ne može spasiti. On je kralj Izraelov. Neka sada siđe s križa i mi ćemo vjerovati u njega. Ismijavanje je otkrilo njihov ispit. Kad bi Isus sišao s križa, povjerovali bi. Ali on nije sišao, umro je. I za njih je to dokazalo da on nije Mesija. Sami su se učenici mučili s raspećem. Na putu za Emaus nakon uskrsnuća, 2 učenika objasnila su svoju zbunjenost još uvijek neprepoznatom Isusu. Ali mi smo se nadali da je on onaj koji će otkupiti Izrael. Luka 24:21. U prošlom vremenu nadali su se. Raspeće je uništilo tu nadu. Mrtvi Mesija bio je propali Mesija. Kršćanska tvrdnja da je raspeće zapravo bilo sredstvo otkupljenja. Da je Mesija morao patiti i umrijeti kako bi iskupio grijeh. Da je prokletstvo koje je nosio bilo prokletstvo čovječanstva preneseno na njega. Sve je to zahtijevalo radikalno reinterpretiranje mesijanskog očekivanja. Zahtijevalo je promatranje Izaije 53 ne kao metafore, već kao doslovnog opisa Mesijine misije. Zahtijevalo je razumijevanje da je otkupljenje od grijeha temeljnije od otkupljenja od Rima. Mnogima je to bilo previše za prihvatiti. Bolje je odbaciti Isusa kao neuspjelog Mesiju, nego prihvatiti da je Božji plan uključivao da njegov pomazanik umre smrću zločinca na rimskom križu. Uloga duhovne sljepoće. Novi zavjet ne pripisuje Isusovo odbacivanje isključivo političkoj pogrešnoj procjeni ili teološkom neslaganju. Govori o dubljem duhovnom slijepilu koje je sprječavalo ljude da prepoznaju tko je Isus, čak i kada su dokazi bili pred njima. Sam Isus govorio je o toj sljepoći. Nakon što je poučavao u prispodobama, njegovi su ga učenici pitali zašto mnoštvu govori u prispodobama. Matej 13:13-15. Zato im govorim u prispodobama. Gledajući ne vide i slušajući ne čuju, niti razumiju. Doista, na njima se ispunjava proročanstvo Izaije koje kaže: slušat ćete, ali nećete razumjeti, i gledat ćete, ali nećete vidjeti. Jer je srce ovog naroda otupelo, ušima jedva čuju i oči su zatvorili da ne vide očima, i ušima ne čuju, i srcem ne razumiju i ne obrate se,
pa ih ja iscijelim. Problem nije bio nedostatak dokaza, već namjerno odbacivanje. Zatvorili su oči, otvrdnuli srca i začepili uši. Istina je bila dostupna, ali su je odbijali vidjeti. Ivanovo evanđelje više puta naglašava ovu temu. Ivan 1, 10-11. Bio je u svijetu i svijet je po njemu postao, ali ga svijet nije upoznao. Ka svojima dođe, ali ga njegovi ne primiše. Unatoč stvaranju svijeta, Isusa svijet nije prepoznao. Unatoč tome što je došao svojima, oni ga nisu primili. Nakon što je Isus učinio čudesan znak hranjenja 5.000 ljudi s 5 kruhova i 2 ribe, mnogi su ga slijedili jer su željeli još kruha, a ne zato što su razumjeli tko je on. Isus im je rekao: tražite me ne zato što ste vidjeli znakove, nego zato što ste se kruha nasitili. Ivan 6, 26. Vidjeli su čudo, ali su promašili njegovo značenje. Čak i nakon što su vidjeli više znakova i čudesa, mnogi nisu vjerovali. Ivan 12:37-40. Iako je učinio tolika znamenja pred njima, ipak nisu vjerovali u njega, da se ispuni riječ koju je rekao prorok Izaija. Gospodine, tko je povjerovao onome što je čuo od nas? I kome se objavila ruka Gospodnja? Zato nisu mogli vjerovati, jer Izaija opet reče: zaslijepio im je oči i otvrdnuo im srce da ne vide očima, ne razumiju srcem i ne obrate se da ih ja ne iscijelim. Ovaj odlomak postavlja teško pitanje. Jesu li ljudi bili nesposobni vjerovati jer ih je Bog oslijepio, ili ih je Bog oslijepio jer su uporno odbijali vjerovati? Tekst sugerira da su na djelu i božanska suverenost i ljudska odgovornost. Pavao se bavi ovim pitanjem u Rimljanima 11. Objašnjava da je Izrael doživio djelomično otvrdnuće. Rimljanima 11:7-8. Što dakle? Izrael nije postigao što je tražio. Izabrani su to postigli, a ostali su otvrdnuli. Kao što je pisano: Bog im dade duh obamrlosti, oči da ne vide, uši da ne čuju, sve do danas. Ovo otvrdnjavanje nije bilo proizvoljno. Došlo je nakon stoljeća odbacivanja proroka, ignoriranja Božje riječi i slijeđenja vlastitog puta. Bog ih je prepustio sljepoći koju su sami odabrali. Pa ipak, Pavao naglašava da to nije trajno ili potpuno. Neki Židovi su vjerovali, apostoli, rana crkva, tisuće u Jeruzalemu. I Pavao inzistira na tome da je Izraelovo otvrdnjavanje privremeno i djelomično, služeći većoj svrsi. Rimljanima 11:25-26. Da ne biste bili mudri sami u sebi, ne želim da ne znate ovu tajnu. Braćo, djelomično je otvrdnuće zapalo Izrael dok ne uđe punina pogana. I tako će se spasiti sav Izrael. Isus je plakao nad jeruzalemskom sljepoćom. Luka 19:41-44. Kad se približio i ugledao grad, zaplaka nad njim govoreći: O, kad bi i ti danas spoznao što je važno za mir, ali sada je to skriveno od tvojih očiju. Doći će na vas dani kad će vas neprijatelji vaši opkoliti vas, pritisnuti sa svih strana i srušiti vas na zemlju, vas i djecu vašu u vama. Neće ostaviti u vama kamena na kamenu, jer niste upoznali vremena svoga pohođenja. Isus je oplakivao njihovu sljepoću čak i dok je predviđao sud. Nisu prepoznali vrijeme svog pohođenja, dan kada je sam Bog hodao među njima. Ova duhovna sljepoća nije bila nesposobnost, već odbijanje. Isus je rekao u Ivanu 5:39-40. Istražujete pisma jer mislite da u njima imate vječni život. I ona svjedoče o meni, ali ipak nećete doći k meni da biste imali život. Istraživali su pismo, ali su odbili doći do jednog o kojem je pismo svjedočilo. Imali su znanje, ali su odbacili osobu. To je bilo namjerno sljepilo, odabrano i uporno. Strah od Rima, često zanemaren, ali ključan faktor u Isusovom odbacivanju, bio je strah od onoga što bi Rim mogao učiniti ako njegov pokret postane neobuzdan. To nije bio samo izgovor, već istinska zabrinutost koja je utjecala na postupke židovskih vođa. Pax Romana, rimski mir,
održavao se ogromnom vojnom silom i brutalnim gušenjem pobune. Svaka prijetnja rimskom redu dočekana je brzom i strašnom osvetom. Židovski narod je to iskusio iz prve ruke. Godine 4. Prnon Krpri, nakon smrti Heroda Velikog, diljem Judeje izbili su brojni ustanci. Rimski upravitelj Sirije, Var, poslao je legije na jug kako bi ugušio pobune. Josip Flavije, židovski povjesničar iz 1. stoljeća, bilježi da je Var razapeo 2000 Židova i spalio gradove. Poruka je bila jasna. Pobunite se protiv Rima i suočite se s uništenjem. Tijekom 1. stoljeća pojavljivali su se razni mesijanski pretendenti, okupljajući sljedbenike i obećavajući oslobođenje. Svaki od njih je Rim uništio, a njihovi sljedbenici su ubijeni ili raspršeni. Svaki pokret koji je okupljao mnoštvo, govorio o nadolazećem kraljevstvu i privlačio revne sljedbenike, izgledao je kao pobuna iz rimske perspektive. Židovski vjerski vođe su iz nužde surađivali s Rimom. Velikog svećenika imenovala je rimska vlast i mogao je biti smijenjen u bilo kojem trenutku. Moć Sanhedrina ovisila je o rimskoj toleranciji. Sam hram djelovao je pod rimskim nadzorom. Održavanje ovog osjetljivog uređenja zahtijevalo je neprovociranje Rima. Isus je predstavljao problem. Privukao je ogromne mase. Govorio je o kraljevstvu. Imao je sljedbenike koji su ga nazivali Mesijom i kraljem Izraela. Iako je Isus više puta rekao da njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta i iako nikada nije pozivao na oružanu pobunu, ta je perspektiva bila opasna. Nakon što je Isus uskrisio Lazara od mrtvih, Sinedri se sastao kako bi raspravljao što učiniti. Ivan 11, 47-48. Tada glavni svećenici i farizeji sazvaše vijeće i rekoše: što ćemo učiniti? Ovaj čovjek čini mnoga znamenja. Ako ga pustimo da tako čini, svi će povjerovati u njega, pa će doći Rimljani i uzeti nam i mjesto i narod. Njihov strah bio je specifičan i razuman. Kad bi svi vjerovali u Isusa, kad bi njegov pokret prerastao u masovnu skupinu sljedbenika, Rim bi to smatrao pobunom. Rimljani bi došli i uništili hram, naše mjesto i naciju. Bolje je eliminirati jednog čovjeka nego riskirati nacionalno uništenje. Kajfa je to jasno rekao. Ivan 11, 49-50. Ali jedan od njih, Kajfa, koji je one godine bio veliki svećenik, reče im: vi ništa ne znate. Niti shvaćate da je za vas bolje da jedan čovjek umre za narod, nego da sav narod propadne. Ovo je bio hladan politički proračun. Žrtvujte Isusa da biste sačuvali naciju. Ivan dodaje teološku bilješku. Nije to rekao sam od sebe, nego kao veliki svećenik te godine prorokuje da će Isus umrijeti za narod. I ne samo za narod, nego i da raspršenu djecu Božju sabere u jedno. Ivan 11, 51-52. Kajfa je govorio bolje nego što je znao. Isus će doista umrijeti za narod, ali kao žrtva za grijeh, a ne kao politička nužda. Kad je Isus doveden pred Pilata, optužbe su bile političke. Luka 23:2. I počeše ga optuživati govoreći: našli smo ovog čovjeka kako zavodi naš narod i brani nam davati danak caru te tvrdi da je on Krist, kralj. Ove su optužbe bile sračunate kako bi privukle pozornost Rima. Prikazivale su Isusa kao buntovnika protiv Cezara, onoga koji je zabranjivao plaćanje poreza i tvrdio da je suparnički kralj. Pilat je takve optužbe morao shvatiti ozbiljno. Ironija je u tome što je Isus izričito rekao da caru ono što je carevo, Matej 22:21, izbjegao je političke pobune. Odbio je kada ga je mnoštvo pokušalo silom učiniti kraljem, Ivan 6:15. Rekao je Pilatu: moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, sluge bi se moje borile. Ivan 18:36. Ali židovski vođe znali su kako manipulirati Pilatom. Kad je Pilat htio pustiti Isusa, upozorili su ga: ako pustiš ovoga čovjeka, nisi prijatelj caru.
svatko tko se pravi kraljem protivi se caru. Ivan 19:12. To je bila prijetnja. Ako bi Pilat pustio nekoga tko je optužen da tvrdi da je kralj, bio bi prijavljen Rimu kao da tolerira izdaju. Pilat je popustio pod pritiskom, pogubio je Isusa ne zato što je vjerovao da je Isus kriv, već zato što se bojao političkih posljedica njegovog puštanja na slobodu. Tragedija je u tome što se strah židovskih vođa pokazao opravdanim. Godine 66. po Krprom, židovski fanatici pokrenuli su potpunu pobunu protiv Rima. Rimljani su odgovorili nadmoćnom silom. Nakon brutalne opsade, Jeruzalem je pao 70. po Kr. Hram je uništen. 100.000 Židova ubijeno je ili porobljeno. Nacija je bila razorena. Upravo ona katastrofa koje su se vođe bojali kada su imali posla s Isusom, dogodila se generaciju kasnije, ali ne zbog Isusa. Objašnjenje Novog zavjeta. Novi zavjet pruža vlastito sveobuhvatno objašnjenje zašto je Isus bio odbačen. Iako priznaje ljudske čimbenike, teološke sporove, političke strahove, pogrešno shvaćena očekivanja, u konačnici ukazuje na dublje duhovne stvarnosti koje uključuju grijeh, sotonu i božanske svrhe. Prema Novom zavjetu, odbacivanje Isusa nije bilo prvenstveno intelektualni, već moralni i duhovni neuspjeh. Ljudi u svom grešnom stanju prirodno se opiru svjetlu božanske istine. Ivan 3:19-20. A ovo je sud. Svjetlo je došlo na svijet, a ljudi su više ljubili tamu nego svjetlo, jer su im djela bila zla. Jer svatko tko čini zlo, mrzi svjetlo i ne dolazi k svjetlu da se ne razotkriju njegova djela. Ljudi su odbacili Isusa ne zato što dokazi nisu bili dovoljni, već zato što bi prihvaćanje njega zahtijevalo priznanje grijeha i podložnost njegovom autoritetu. Bilo je lakše ostati u ugodnoj tami nego zakoračiti u otkrivajuće svjetlo. Novi zavjet također pripisuje ulogu Sotoni u zasljepljivanju ljudi za istinu. 2. Korinčanima 4:3-4. Ako je i zaslijepljeno naše evanđelje, zaslijepljeno je onima koji propadaju. Bog ovoga svijeta zaslijepio je nevjernike i njihove umove, da ne vide svjetlo evanđelja slave Krista, koji je slika Božja. Sotona, nazvan Bogom ovoga svijeta, aktivno radi na tome da spriječi ljude da vide i prihvate istinu o Isusu. Duhovni rad se odvijao tijekom Isusove zemaljske službe i nastavlja se i danas. Pa ipak, Novi zavjet također predstavlja Isusovo odbacivanje kao dio Božjeg suverenog plana. Raspeće, iako su ga izvršili zli ljudi, odredio je Bog za spasenje čovječanstva. Djela apostolska 2:23. Ovog Isusa, predanog po određenom naumu i predznanju Božjem, vi ste razapeli i ubili rukama bezakonika. Petar, govoreći židovskoj gomili na pedesetnicu, potvrđuje i božansku suverenost, određeni Božji plan i predznanje, i ljudsku odgovornost. Vi ste razapeli i ubili. Djela apostolska 4:20, 7-28. Jer se u ovom gradu uistinu skupiše protiv svetoga sluge tvoga Isusa, koga si pomazao, Herod i Poncije Pilat, zajedno s poganima i narodom Izraelovim, da učine što je tvoja ruka i tvoj naum unaprijed odredio da se dogodi. Zavjera protiv Isusa, u kojoj su sudjelovali židovski vođe, Herod, Pilat, pogani i izraelski narod, postigla je upravo ono što je Bog predodredio. Njihove zle namjere služile su Božjim otkupiteljskim ciljevima. To ne opravdava njihovu krivnju. Petrova propovjed u djelima apostolskim 2 potvrđuje Božji plan i poziva ljude na pokajanje za svoju ulogu u raspeću Isusa. Božanska suverenost i ljudska odgovornost koegzistiraju kroz cijelo Sveto pismo. Pavao u Rimljanima 9-11 govori o odbacivanju Isusa od strane svojih sunarodnjaka Židova. Izražava duboku tugu. Velika mi je žalost i neprestana muka u srcu, jer bih volio da sam ja sam proklet i odsječen od Krista radi braće svoje, rođaka svojih po tijelu. Rimljanima 9:2-3. Pavao priznaje Izraelove privilegije. Oni su bili Božji izabrani narod. Primili su saveze,
zakon, hramsko štovanje, obećanja. Od njih su došli patrijarsi i sam Mesija, pa ipak većina ga je odbacila. Pavao to objašnjava konceptom teologije ostatka. Kroz povijest nisu svi etnički Izraelci bili pravi duhovni Izrael. Rimljanima 9.6. Jer nisu svi koji potječu od Izraela. Bog je uvijek sačuvao vjerni ostatak, dok je većina skrenula s puta. U sadašnjem dobu isti obrazac se nastavlja. Neki Židovi vjeruju u Isusa, poput samog Pavla i ostalih apostola, tvoreći ostatak izabran milošću. Ostali doživljavaju otvrdnjavanje. Rimljanima 11.7. Izrael nije postigao što je tražio. Izabrani su to postigli, ali ostali su otvrdnuli. Ali Pavao inzistira da ovo otvrdnjavanje služi većoj svrsi u Božjem planu. Rimljanima 11.1-12. Jesu li se dakle spotaknuli da bi pali? Nipošto. Naprotiv, njihovim prijestupom spasenje je došlo poganima, da bi Izrael bio ljubomoran. Ako je njihov prijestup bogatstvo za svijet, a njihov pad bogatstvo za pogane, koliko će tek više značiti njihovo potpuno uključenje. Izraelovo odbacivanje Isusa otvorilo je vrata da evanđelje dođe do pogana. To je oduvijek bio Božji plan, da kroz Abrahamovo potomstvo budu blagoslovljeni svi narodi. Židovsko odbacivanje Isusa, iako tragično, poslužilo je širenju evanđelja diljem svijeta. Pavao je uvjeren da ovo nije kraj priče. Rimljanima 11.25-26. Da ne biste bili mudri sami u sebi, ne želim da ne znate ovu tajnu, braćo, djelomično je otvrdnuće zapalo Izrael dok ne uđe punina pogana. I tako će se spasiti sav Izrael. Otvrdnjavanje je djelomično, ne potpuno. Privremeno je, ne trajno. Kad uđe punina pogana, kad se Božji ciljevi za okupljanje pogana u crkvu dovrše, tada će se sav Izrael spasiti. Raspravlja se o tome znači li to svaki pojedini Židov ili nacija u cjelini prilikom Kristovog povratka, ali Pavao jasno očekuje buduće masovno okretanje židovskog naroda Isusu. Objašnjenje Novog Zavjeta je stoga višeslojno. Ljudska grešnost, sotonistička obmana, duhovna sljepoća, politički strahovi, krivo shvaćena proročanstva, a ipak sve to nekako djeluje unutar Božjeg suverenog plana da donese spasenje i Židovima i poganima. Ironija ispunjenja. Jedna od velikih ironija Isusovog odbacivanja jest ta da su, odbacivši ga, židovski vođe ispunili upravo ona proročanstva koja su ga identificirala kao Mesiju. Njihova nevjera potvrdila je ono što su proroci predvidjeli. Izaija 50:3 je najjasniji primjer. Ovo poglavlje, napisano 700 godina prije Isusa, detaljno opisuje patničkog slugu Gospodnjeg. Pa ipak, počinje predviđanjem odbacivanja. Tko je povjerovao onome što je čuo od nas? I kome se otkrila ruka Gospodnja? Izaija 53:1. Prorok je znao da će poruka biti odbačena. Predvidio je da ljudi neće vjerovati čak ni kada vide otkrivenu Božju moć. Upravo se to dogodilo s Isusom. Izaija 53 nastavlja: prezreli su ga i odbacili ljudi, čovjek boli i vješt u nevoljama, i kao onaj od koga ljudi kriju lice, bio je prezren i nismo ga cijenili. Izaija 53:3. Mesija će biti prezren i odbačen. To nije bio neuspjeh proročanstva, već njegovo ispunjenje. Odbacujući Isusa, židovski vođe dokazali su da je on onaj kojeg je Izaija opisao. Sluga koji pati bio bi krivo shvaćen. Izaija 53:4. On je doista nosio naše boli i nosio naše boli, a mi smo ga smatrali pogođenim, udarenim od Boga i poniženim. Ljudi bi mislili da je njegova patnja Božja kazna za njegove vlastite grijehe. Upravo se to dogodilo. Kad je Isus visio na križu, njegovi su ga neprijatelji ismijavali kao prokletog od Boga. Mislili su da njegova smrt dokazuje da on nije Mesija. U stvarnosti, on je nosio naše grijehe, naše tuge, naše žalosti. Izaija 53:5-6. Ali on je proboden za naše prijestupe, satrven za naše bezakonja. Na njega je pala kazna koja nam je donijela mir
i njegovim smo ranama iscijeljeni. Svi smo mi kao ovce zalutali, svaki se okrenuo svojim putem. I Gospodin je na njega svalio bezakonje svih nas. Patnja je bila zamjenska. On je podnio kaznu za tuđe grijehe. Njegove rane donijele su iscijeljenje. Gospodin je na njega položio grijehe svih. Izaija 53:7-9. Tlačen je bio i mučen, ali nije otvorio usta svojih, kao jagnje što se vodi na klanje i kao ovca što nijema pred onima koji je strižu, tako nije otvorio usta svojih. Ugnjetavanjem i sudom uzet je. A što se tiče naraštaja njegova, tko je razmišljao da je odsječen iz zemlje živih, udaren zbog prijestupa moga naroda. I napravili su mu grob sa zlikovcima i s bogatašem u njegovoj smrti, premda nije učinio nasilja i nije bilo prijevare u njegovim ustima. Šutjet će pred svojim tužiteljima, ispunjeno kad Isus stane pred Pilata. Bit će nepravedno ubijen, ispunjeno u svom raspeću. Bit će pokopan sa zlima, ali završit će u grobnici bogataša, ispunjeno kad Josip iz Arimateje, bogat čovjek, priskrbi vlastitu grobnicu za Isusa. Izaija 53:10-11. Ali Gospodnja je htjela da ga satre, on ga je natjerao da se razboli. Kad mu duša prinese žrtvu za krivnju, vidjet će potomstvo svoje, produžit će dane svoje, volja će Gospodnja uspjeti u njegovoj ruci. Iz tjeskobe duše svoje vidjet će i nasitit će se. Svojim će znanjem pravednik, sluga moj, mnoge učiniti pravednima i on će nositi njihove bezakonja. Njegova patnja bila je Božja volja. Njegova smrt bila je žrtva krivnje za grijeh, pa ipak on će vidjeti svoje potomstvo i produljiti svoje dane, ukazujući na uskrsnuće i trajni život. Kroz njegovo znanje o njegovoj misiji i žrtvi mnogi će biti učinjeni pravednima. Psalam 22, koji je David napisao 1000 godina prije Krista, detaljno opisuje raspeće, iako raspeće još nije bilo izumljeno kada ga je David napisao. Psalam počinje istim riječima koje je Isus izgovorio s križa. Bože moj, zašto si me ostavio? Psalam 22:1, Matej 27:46. Psalam 22:6-8. A ja sam crv, a ne čovjek, ruglo me od ljudi i prezrenje od naroda. Svi koji me vide, rugaju mi se, vrte mi se usta, mašu glavom. Uzda se u Gospodina, neka ga izbavi, jer mu je mila. Ovo točno opisuje što se dogodilo na križu. Matej 27:39-43 bilježi ispunjenje. Prolaznici su ga ismijavali mašući glavama i govoreći: ti koji razaraš hram i za 3 dana ga ponovno gradiš, spasi sam sebe. Ako si sin Božji, siđi s križa. Tako su mu se i glavni svećenici s pismoznancima i starješinama rugali govoreći: druge je spašavao, sebe ne može spasiti. On je kralj Izraelov, neka sada siđe s križa i vjerovat ćemo u njega. Uzda se u Boga, neka ga Bog sada izbavi ako ga hoće, jer je rekao: ja sam sin Božji. Čak je i njihovo ruganje ispunilo proročanstvo. Psalam 22:16-18. Jer me psi okružuju, mnoštvo zločinaca me okružuje. Probodoše mi ruke i noge, mogu izbrojati sve svoje kosti, gledaju i likuju nadamnom. Dijele među sobom moje haljine i za moju odjeću bacaju ždrijeb. Probodene ruke i noge raspeće. Bacanje ždrijeba za odjeću, ispunjeno u Ivanu 19:23-24. Zaharija je prorokovao da će narod gledati na onoga koga su proboli i tugovati. Zaharija 12:10. A na dom Davidov i na stanovnike Jeruzalema izliču duh milosti i milosrđa, da će, kad pogledaju na mene, na onoga koga su proboli, tugovati za njim kao što se tuguje za jedinom djetetom. To će se djelomično ispuniti na Pedesetnicu, kada su mnogi Židovi povjerovali i oplakivali svoju ulogu u Isusovoj smrti. Potpuno će se ispuniti kada se Krist vrati i svako će ga oko vidjeti, čak i oni koji su ga proboli, i sva će plemena zemaljska naricati zbog njega. Otkrivenje 1:7.
Velika je ironija u tome što su vjerski vođe koji su odbacili Isusa, jer nije ispunjavao njihova očekivanja od Mesije, sami ispunjavali proročanstva koja su ga identificirala kao Mesiju. Da su odmah prihvatili Isusa, Izaja 53 bio bi lažan. Da su ga dočekali s čašću, Psalam 22 bio bi pogrešan. Njihovo odbacivanje bilo je prorečeno, jer je Bog poznavao njihova srca i planirao je otkupljenje kroz Mesijinu patnju. Razumijevanje odbijanja. Odbacivanje Isusa kao Mesije od strane mnogih Židova u 1. stoljeću nije bila jednostavna stvar s jednim uzrokom. To je bila posljedica složene kombinacije čimbenika, od kojih je svaki pridonio tragediji. Teološki, postojalo je temeljno nerazumijevanje kakvog Mesiju Bog šalje. Očekivanja su se usredotočila na političkog i vojnog osloboditelja koji će svrgnuti Rim i uspostaviti neposrednu, vidljivu vlast. Proročanstva o patnom slugi koji će umrijeti za grijeh bila su previđena ili reinterpretirana. Kad je Isus došao ispunjavajući ta proročanstva o patničkim slugama, on nije odgovarao željenoj slici. Politički, strah od Rima odigrao je glavnu ulogu. Židovski vođe vjerovali su da će dopuštanje Isusovog pokreta da raste izazvati rimsku odmazdu i rezultirati nacionalnom katastrofom. Odlučili su žrtvovati jednog čovjeka, nego riskirati uništenje hrama i nacije. Okrutna ironija je u tome što je 40 godina kasnije Rim učinio upravo ono čega se bojao, uništivši Jeruzalem i hram, ali ne zbog Isusa. Kulturno gledano, Isus je došao s pogrešnog mjesta. Nazaret je bio beznačajan. Na Galileju se gledalo s visoka. Njegova obitelj bila je obična. Njegovi učenici bili su neobrazovani ribari i poreznici. Bio je povezan s grešnicima i odbačenima. Za one koji su očekivali da će Mesija doći s impresivnim kvalifikacijama i pravim podrijetlom, Isus je bio razočaranje. U religioznom smislu, Isus je osporavao ustaljeni poredak. Kritizirao je farizeje i pismoznance, razotkrivao njihovo licemjerje, tumačio Sveto pismo s neovisnim autoritetom i prijetio hramskom sustavu. Vjerski establishment ga je vidio kao prijetnju svojoj moći i utjecaju. Umjesto da se pokore njegovom autoritetu, nastojali su ga eliminirati. Duhovno je postojala sljepoća. Novi zavjet govori o srcima koja su otupjela, očima koje odbijaju vidjeti, ušima koje neće čuti. Grijeh čini ljude otpornima na božansku istinu, posebno istinu koja zahtijeva priznavanje krivnje i predaju kontrole. Sotona, protivnik, radio je na tome da zaslijepi umove i otvrdne srca protiv Isusa. Proročki, Sveto pismo je predvidjelo ovo odbacivanje. Izaija, David i Zaharija predvidjeli su da će Mesija biti prezren, odbačen, ismijavan i ubijen. Sam čin odbacivanja ispunio je proročanstvo i potvrdio Isusov identitet. Bog je suvereno djelovao kroz ljudski grijeh i sljepoću kako bi postigao otkupljenje. Raspeće nije bila tragična nesreća ili neuspješan plan. Bio je to definitivan plan i predznanje Boga da osigura pomirenje za grijeh kroz smrt svoga sina. Isus je došao da da svoj život kao otkupninu za mnoge. Marko 10:45. To je zahtijevalo da bude odbačen, osuđen i razapet. Znači li to da židovski narod nije imao izbora? Novi zavjet potvrđuje i božanski suverenitet i ljudsku odgovornost. Da, Bog je odredio te događaje. Da, proročanstvo se moralo ispuniti. Ali uključeni ljudi donijeli su stvarne odluke za koje su bili moralno odgovorni. Petar je mogao u istom dahu reći da je Isus predan po određenom naumu i predznanju Božjem i vas razapeše i ubiše ruke bezakonika. Djela 2:23. Krivnja za Isusovu smrt nije samo na židovskom narodu. Rimljani su ga pogubili. Poncije Pilat, poganin, dao je naredbu. Rimski vojnici zabili su čavle. I teološki, cijelo čovječanstvo je krivo jer je Isus umro za grijehe svih. Kao što se kaže, nisu čavli držali Isusa na križu, bila je to ljubav. Kakav bi trebao biti naš odgovor na ovu povijest? Ne antisemitizam
ili okrivljavanje. Novi zavjet osuđuje neprijateljsko postupanje prema Židovima. Pavao je upozorio poganske vjernike na aroganciju prema Izraelu, podsjećajući ih da su oni cijepljeni na izraelsku maslinu, a ne obrnuto. Rimljanima 11, 17-24. Umjesto toga, trebali bismo prepoznati da odbacivanje Isusa nastavlja se i danas među svim narodima. Svaka osoba koja čuje za Isusa i odluči ne vjerovati ponavlja ono što se dogodilo u Judeji prvog stoljeća. Razlozi su različiti. Intelektualni prigovori, moralni otpor, kulturne barijere, duhovna sljepoća, ali rezultat je isti. Također, bismo trebali prepoznati Božju neprestanu ljubav prema židovskom narodu i njegov plan za njihovu budućnost. Pavlovo uvjerenje da će se sav Izrael spasiti. Rimljanima 11:26. Podsjeća nas da Bog nije odbacio svoj narod. Djelomično otvrdnuće je privremeno. Božji ciljevi za Izrael nisu završeni. Najvažnije je da u Isusovom odbacivanju vidimo dokle je Bog išao kako bi spasio čovječanstvo. Isus je bio spreman biti odbačen, ismijavan, pretučen i razapet, jer je to bila cijena potrebna da nas otkupi od grijeha. Upravo to odbacivanje koje je, činilo se, dokazivalo da on nije Mesija, zapravo je bilo sredstvo kojim je ostvario svoju mesijansku misiju. Izaija 53:10 kaže: ali Gospodnja je htjela da ga satre. Bog je isplanirao patnju. Zašto? Jer kad njegova duša prinese žrtvu za krivnju, mnogi će biti smatrani pravednima. Odbacivanje, patnja i smrt bili su nužni za naše spasenje. To je pravi razlog zašto je židovski narod odbacio Isusa kao Mesiju. Tražili su kralja koji će ih spasiti od Rima. Bog je poslao spasitelja da spasi njih i cijelo čovječanstvo od nečega daleko goreg, grijeha i njegovih posljedica. Željeli su političko oslobođenje. Bog je ponudio duhovno otkupljenje. Očekivali su trenutnu pobjedu. Božji plan uključivao je patnju prije slave, smrt prije uskrsnuća, križ prije krune. Židovsko odbacivanje Isusa u prvom stoljeću bilo je tragično, ali ne i konačno. Tisuće Židova je povjerovalo. Rana crkva bila je u potpunosti židovska, a Novi Zavjet s nestrpljenjem očekuje dan kada će se veo podići, oči će se otvoriti i ljudi koji su prvi čuli vijest uskrsnuo je, prepoznat će svog Mesiju i kralja. Do tog dana pitanje ostaje za svakog pojedinca, Židova i pogana podjednako. Tko kažete da je Isus? Isti dokazi koji su bili dostupni u prvom stoljeću dostupni su i danas. Ista proročanstva koja su se tada ispunila svjedoče i sada. Isti izbor s kojim su se suočavali ljudi u Jeruzalemu suočavamo se i mi. Hoćemo li odbaciti Isusa jer ne ispunjava naša očekivanja? Ili ćemo ga prihvatiti takvog kakav jest? Patničkog slugu koji je postao vladajući kralj, raspeti Mesiju koji je pobjedio smrt, odbačeni kamen koji je postao temeljni kamen Božjeg vječnog kraljevstva. Pravi razlog odbacivanja u prvom stoljeću isti je razlog odbacivanja i danas. Isus zahtijeva da predamo svoju volju njegovoj, priznamo svoj grijeh i potpuno mu vjerujemo. To je uvijek bilo teško. To će uvijek odvajati one koji vjeruju od onih koji ne vjeruju. Ali onima koji ga prihvate, Isus nudi ono što nijedan politički Mesija nikada ne bi mogao. Oproštenje grijeha, pomirenje s Bogom, vječni život i kraljevstvo koje nikada neće završiti. To je bio Božji plan od početka. Zato je Isus došao. Zato je bio odbačen. I zato je uskrsnuo od mrtvih, kako bi dokazao da su Božji putevi viši od naših puteva, da otkupljenje dolazi kroz patnju i da sama smrt ne može zaustaviti Božje ciljeve. Židovski narod u prvom stoljeću čekao je Mesiju. Došao je, ali ne onako kako su očekivali. Mnogi su ga odbacili, ali priča tu nije završila. Nastavlja se do danas i neće završiti dok se ne ispuni svako proročanstvo, svako koljeno ne pokloni i svaki jezik ne prizna da je Isus Krist Gospodin, na slavu Boga Oca.